Poštovani gledatelji Max Sporta, dobar vam dan, dobrodošli na stadion Rujevicu, dobrodošli u Rijeku na pretposljednju utakmicu 16. finala Supersport Hrvatskog kupa između domaćina Neretvanca i eto danas papirnato gledajući, nominalno gledajući gosta Rijeke. Maslač na golu, Tomašević, Dejaki Medić u obrani, Batinović i Krešo Medić na stranama, Jonatas i Bajkuša čuvaju leđa Šunjiću, Mikulić i Prusina u vrhu napada za sedmoplasirani sastav trenutno treće nogometne lige Jug. Glavni sudac utakmice je Ivan Vukančić, pomagat će mu u ovom susretu Duje Sarić i Marin Barić. Posavec očekivano na golu, ali prilično to snažno djeluje i bilo je jasno nekih rotacija. Međutim, Radomir Đalović vrlo ozbiljno želi pristupiti ovom ispitu na putu prema sedmom Rabuzinovom suncu. Goda Radeljić, Majstorović i Bogojević ispred Posavca. Selahi iza Jankovića i Fruka, Pašalić desno, Čuahra lijevo i isturen u vrhu napada Komnen Andrić. Bogojević gurnuće do Marka Pašalića. Pašalić odigrao do Bogojevića. Bogojević oštro u sredinu. Andrić spreman postići svoj prvi jedan u riječkom dresu. Deseta minuta. Lijepa kombinacija Riječana. I prednost od desete minute Bogojević za Andrića. Fruk je stigao, Fruk će potegnuti, Fruk je dobro zapucao pokraj gola, 17. minuta, pljesak okupljenih, prijetnja Tonija Fruka. I sada će biti problema za goste. Pašalić, zaustavio ga je Jonatas, Brazilac je spasio situaciju, ali treba djelovati opet obrana Neretvanca. Fruk daje prema Džuahri, Džuahra išao na atraktivnu završnicu, ne možemo se zamjeriti. Pljesak za ovaj tečani, dopadljiv napad domaćina. Prusina. Prusina do Šunjića, dobro izgrađen napad, udarac Neretvanca, bio je opasan, bio je to Antoni Bajkuša, 31. minuta. A evo i dobre situacije za Rijeku. Pašalić 2-0. 33. minuta. Marko Pašalić udvostručuje prednost Rijeke. Primirio, krenuo se, odigrao odlično za zaboravljenog Najsa Džuahru. Džuahra je povukao, ali Maslač brani. Pokušat će još jednom napasti Rijeka. Goda je ubacio Andrić, udarac malo pokraje vratnice. Ostaje 0-2. Nije prošao ovaj trik Šunjića. Majstorović je odgovorio na ta izazova. Gojak je sada u prilici kreirati. Ubačeno ipak iza leđa Fruka. Fruk se snašao, visoka prema Perici, a rukavina je ovo zapucao svom snagom i čini mi se da je lopta malo lizala gredu. Ruk prema Gojaku, rukavina. Nova prilika za Fruka. Zaplesao je sa čuvarom, digao loptu prema Perici, Perica gađa gredu, a onda je zabio na kraju Stjepan Radeljić. 60. minuta, Neretvanac 0, Rijeka 3, strijelac Stjepan Radeljić. Stjepan Radeljić 0-3,
Ivica u gredu, Stjepan Radeljić u mrežu. Ivanković, Medić, udarac Medića i pogodak Medića u 83. minuti. Sjajan hitac Krešimira Medića, počasni pogodak za Neretvanac. Zaslužen pljesak i okupljenih i klupe. Nije bilo bloka, dovoljno da će opet zagrmiti na svoje suigrače Majstorović. Lijep pogodak. Nema više nogometa večeras na Rujevici. Neretvanac 1, Rijeka 3, Andrić Pašalić i Radeljić za nominalnog gosta i Krešimir Medić za hrabre i zanimljive goste sa juga, odnosno nominalne domaćine ove utakmice. Sve nekako u skladu sa očekivanjima, nisu se pretrgali previše Riječani, a opet ostvarili su željeni rezultat i prolaze u osminu finala Supersport Hrvatskog kupa. Prije svega mi smo došli ovdje da odigramo jednu utakmicu koja nama predstavlja prije svega nogometnu prezentaciju. Došli smo na jedan prekrasan ambijent, došli smo u Rijeku gdje je grad prekrasan, gdje se živi nogomet. Tako da ono što je se dogodilo večeras za našu ekipu, za našu momčad je bilo više nego zadovoljavajuće za nas. Ono što smo mi znali, a to je da igramo protiv momčadi koja je trenutno vodeća u HNL-u i da ta momčad nesumnjivo ima izuzetne kvalitete, ali unatoč tome svemu nastojali smo doći ovdje, prezentirati sebe, dati maksimalan obol da Rijeka ne dođe tek toliko lako do rezultata kojega želi. I nadam se, i vidio sam po reakciji publike i po onome što je se dogodilo na terenu, da smo mi dali obol kvaliteti ove utakmice u pravom smislu riječi. Zadovoljan sam većim dijelom utakmice. Mislim da smo igrali dobro, stvarali šanse. Isto tako pohvalio bih ekipu Neretvanca koja se prikazala u dobrom svjetlu. Neki igrače smo vraćali iz ozljeda, dali smo im šansu. Neki igrači su igrali samo poluvrijeme. Sve u svemu najbitnije je prolaz i jedna dobra priprema za iduću utakmicu.